U domu prosvjete u Selcu odigrana je komedija U zajedničkom domu autora Nila Simona. Nastupili su naši poznati glumci Ksenija Pajić, Matija Prskalo, Zijad Gračić i Mladen Čutura. Smijeh je lijek. Bio je poziv sa plakata, ali kad je sloganu pridodata glumačka postava, bio je to razlog za prizor koji se rijetko viđa ne samo u Selcu, nego inače. Red za karte pred blagajnom. Predivna scena. Gore top ekipa, dole prepuna sala. A onda je uslijedilo drugo iznenađenje. Marvin, Lin, čovječe! Pa Lin si ostavio uključe! Znaš ko? Da smo ušli s cigaretom, sada bismo obojica bili u Rimu. Autor Neil Simon u svoj dramaturški kostur upleo je dvije neobične niti. S jedne strane pisac sudovac, dezorijentiran i zbunjen, a s druge strane rastavljena glumica. Pa gdje je tu komedija, rekli bismo. Ima nešto potpuno paradoksalno u ova dva događaja. I jedan i drugi par su bili suglasni prije razlaza. Pisac i njegova žena zajednički su se borili protiv kraja veze, a glumica i njen muž to su poticali. Nakon smrti partnera ili rastave tugujemo za mnogo čime, među inim i za našim izgubljenim snovima, očekivanjima, pokopanoj zajedničkoj budućnosti, društvenim statusom, materijalnim prihodima itd. Naš pisac, hodajući ulicama Rima, razgovara sa pokojnom suprugom, čak se i svađa s njome. I to nam pokazuje koliko u takvim trenucima ne želimo prihvatiti stvarno stanje. Je tebi dobro? Nije. Lepo. Nije mi dobro. A što si mislio? Da bi mi trebalo biti dobro? Što si mislio? Da ću se ja vratiti doma i zaboraviti da sam 12 godina imao ženu? Pa nije to tako, Leo, moj. I sad ne znam što bi s ovim stanom. Čini mi se ogromno. Najbolje bi bilo da ga prodaš. Ja sam ti zapravo mislio predložiti da taj stan prodaš. Preseli se. Nađi novi stan. U Londonu je bilo saplazno. Ja sam tamo obilazio grad. Tražio sam New Barbaru, King Road, Heroes, Portobello. Prodavači su me već pitali. Pa dobro, dobro gospodine, jeste vi našli ono što ste tražili? A ja sam ih samo gledao. Leo, ja znam da je to suludo, ali ja sam cijelo vrijeme mislio ona je tu, skrivena, negdje, pojavit će se. Halo? Kako iznenađenje? Pa kako si gas? Super! Odlično! Da. I kako je to biti bivši muž? Oj? Da, našla sam tvoje stare tenisice u ormaru. A da ih bacim. Da, hoću. Pa ne znam, evo, imam još 3 tjedna posla na onoj seriji. A ti? Pa budi upojan, ti se uvijek nečeg sjetiš. Da, hoću. Gaz, baš lijepo tebe što si nazvao. Mislim, već dugo nismo ovako lijepo razgovarali, jel da? Da. Gaz. Halo, gaz! Samo sam ti htjela reći da mi je žao. S druge strane, glumica se nakon poziva bivšeg supruga raznježila kad je pita kako je i što radi. U stvari, cijelo vrijeme braka to je njoj nedostajalo. Pažnja, nježnost, ljubav. I kada mu ona kaže nismo dugo ovako razgovarali, on se prestraši da se počinje otvarati i prekida vezu. Ulazeći sa koferima na scenu, dvoje ljudi dolaze na peron novog početka. I tu može početi komedija. Došli su sa svojim navikama, stavovima, željama i planovima, a sve to skupa u takvom odnosu zna biti smiješno, jako smiješno. I smijala se prepuna sala u Selcu. Predivna večera.